Bog, draga djeco, dobrodošli u još jednu priču iz Lukinih pustolovina. Danas ćemo zajedno zakoračiti u jednu posebnu šumu. To nije obična šuma, ona pamti dječji smijeh, korake i igre i ponekad sasvim tiho šapće imena onih koji su je slušali. Smjestite se udobno, opustite se i krenimo zajedno u priču Luka i šuma koja je šaptala imena djece. Luka i šuma koja je šaptala imena djece. Luka je oduvijek osjećao da postoje mjesta koja pamte. Ne na način na koji pamte ljudi, s jasnim slikama i riječima, nego tiho, duboko u sebi, poput starog daha koji ostaje u zraku i kad se više ne vidi tko ga je udahnuo. Dok su drugi prolazili pokraj takvih mjesta, ne primjećujući ništa posebno, Luka bi uvijek zastao. Kao da ga je nešto zvalo, kao da je netko ili nešto htjelo da ga barem na trenutak netko primijeti. Tog dana nije planirao ići u šumu. Zapravo, planirao je ići ravno kući nakon škole, pojesti užinu i igrati se u sobi. Ali ponekad se planovi jednostavno promijene, ne zato što ih netko svjesno promijeni, nego zato što te noge same odvedu u drugom smjeru. Tako je Luka, hodajući poznatom ulicom, iznenada skrenuo prema rubu mjesta, tamo gdje su kuće postajale niže, dvorišta veća, a zvukovi grada sve tiši. Šuma je stajala ondje već jako dugo. Bila je starija od kuća, starija od ceste, starija čak i od priča koje su odrasli pričali o njoj. Nije bila mračna ni prijeteća, ali nije bila ni obična. Imala je nešto u sebi zbog čega su ljudi govorili tiše kad bi prolazili pokraj nje, kao da ne žele poremetiti njezin mir. Kad je Luka zakoračio među prva stabla, odmah je osjetio razliku. Zrak je bio hladniji, ali ne neugodno. Bio je mekan, kao da se može dotaknuti. Sunčeve zrake lomile su se među granama i stvarale svjetlosne krugove po tlu, a svaki korak proizvodio je tihi šum suhog lišća. Luka je hodao polako, nije imao kamo žuriti. Ponekad bi se sagnuo da pogleda zanimljiv kamen, ponekad bi prstima dotaknuo koru drveta, hrapavu i toplu od sunca. Osjećao se sigurno, kao da je šuma znala da je došao s dobrim namjerama. I tada je čuo nešto što ga je natjeralo da stane. Luka. Bio je to šapat. Ne glasan, ne jasan, ali nedvojbeno stvaran. Luka se okrenuo. Srce mu je počelo brže kucati, ali nije osjećao strah. Osjećao je iznenađenje. Onu vrstu iznenađenja kad shvatiš da si upravo svjedok nečemu što ne možeš lako objasniti. Halo? Izgovorio je tiho, gotovo sramežljivo. Nije bilo odgovora, samo šuma. Samo lišće koje se lagano pomicalo i daleki pjev ptica. Pomislio je da je umišljao. Krenuo je dalje, ali tek što je napravio nekoliko koraka, šapat se vratio. Ema, Ivan, Marko. Luka je sjeo na obližnji panj. Imena su dolazila sa svih strana, kao da ih izgovaraju sama stabla. Neka imena su mu bila poznata, djeca iz škole, iz ulice. Neka nikada prije nije čuo. Ali sva su izgovorena jednako nježno, bez žurbe, bez tuge, kao da ih netko izgovara samo zato što ih se želi sjetiti. Ostao je sjediti dugo, slušajući. Kad je napokon ustao i krenuo kući, imao je osjećaj da u sebi nosi nešto važno, nešto krhko, poput tajne koju ne smije ispustiti. Sljedećih dana vraćao se u šumu. Uvijek u isto vrijeme, uvijek istom stazom. I svaki put šuma bi šaptala. Ali Luka je primijetio nešto zabrinjavajuće. Šapat je bio sve tiši, kao da se šuma umara, kao da je ponestaje snage. Počeo je osjećati nelagodu. Ne strah, nego tugu. Kao kad vidiš da netko želi nešto reći, ali nema više glasa. Jednog popodneva, dok je sjedio na rubu šume, ugledao je gospođu Milu. Bila je sitna, s kosom potpuno sjedom i očima koje su se činile starijima od cijelog mjesta. Šetala je polako, oslanjajući se na štap, ali svaki njezin korak bio je siguran. Opet slušaš šumu? Upitala je, kao da je to najnormalnija stvar na svijetu. Luka ju je pogledao iznenađeno. Vi znate? Gospođa Mila se nasmiješila. Naravno da znam. Nekada sam i ja slušala.
Sjeli su zajedno na klupu. Gospođa Mila mu je pričala kako je kao dijete provodila sate u toj šumi. Kako su ona i njezini prijatelji trčali, padali, smijali se i plakali među tim istim stablima. Kako je svako drvo imalo ime, a svaka staza svoju priču. Šuma pamti djecu, rekla je tiho. Ali kad djeca prestanu dolaziti, šuma počne zaboravljati kako govoriti. Te su se riječi Luki urezale duboko u srce. Te noći nije mogao spavati. Razmišljao je o imenima, o glasovima koji slabe, o tome kako bi bilo strašno da šuma jednog dana potpuno utihne. Sljedećeg dana učinio je nešto što mu inače ne bi palo na pamet. U školi je prišao djeci s kojima nije često razgovarao. Nije znao točno što reći, pa je rekao istinu. Idem danas u šumu, ona je posebna. Neki su se nasmijali, neki su odmah odmahnuli glavom, ali 4 djece je pristalo doći. Kad su zakoračili pod krošnje, šuma je utihnula, kao da promatra. Djeca su se isprva držala blizu jedno drugoga, a onda se nešto promijenilo. Netko je pronašao savršeni štap. Netko je slagao kućicu od grana. Netko se smijao jer se spotaknuo, ali nije pao. I tada se šapat vratio. Sara, Petar. Djeca su zastala. Pogledala su se. Nije trebalo objašnjavati. Svi su znali da su to čuli. Od tog dana dolazili su opet. I opet. Nekad ih je bilo više, nekad manje. Šuma je postajala življa. Šapat glasniji. Kao da svako dijete koje se vratilo donosi sa sobom dio glasa koji je šumi nedostajao. Luka. U tom šapatu nije bilo ni tuge, ni straha. Samo mir. I zahvalnost. Luka je shvatio da ne moraš biti velik da bi učinio nešto važno. Ponekad je dovoljno slušati i pozvati druge da slušaju s tobom. Kad je krenuo kući, lišće je tiho šuštalo, kao oproštaj. Luka se nasmiješio. Znao je da dok god ima djece koja slušaju, šuma nikada više neće ostati bez glasa. Djeco, pouka priče je da priroda i mjesta oko nas pamte svaki smijeh, igru i lijepu uspomenu. Kad zastanemo, slušamo i dijelimo vrijeme s drugima, pomažemo svijetu oko sebe da ostane živ, topao i pun radosti. Ponekad je dovoljno samo biti prisutan i pozvati nekoga da nam se pridruži. Hvala vam što ste poslušali ovu priču iz Lukinih pustolovina. Ako vam se svidjela Lukina pustolovina u šumi, sigurno će vam se svidjeti i neka od priča koje se pojavljuju na kraju ovog videa. Kliknite na jednu od njih i nastavite pustolovinu s Lukom. A ako želite još ovakvih toplih i maštovitih priča, ne zaboravite se pretplatiti na kanal i stisnuti like, jer nam to puno pomaže da nastavimo stvarati nove priče. Vidimo se tamo, u nekoj novoj priči.